Dragi prijatelji, hvala svima vama koji pratite naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Ja sam sad tu izdvojio nekoliko tih ključnih kleveta koji su se lansirali cijelo to vrijeme o predsjedniku, pa da prođemo po redu. Ne? Jedna, evo, prva možda i najstrašnija je izdaja Vukovara, prodaja Vukovara. Što kažete na to? Koliko je to kao jedna ideja, teza, branju uopće? Ne? Dakle, tu treba razdvojiti dvije činjenice. Jedna činjenica je herojstvo hrvatskih branitelja koji su obranili Vukovar i to pripada u vojne fenomene, obzirom na odnos snaga, kad govorimo o odnosu, dakle, 1800 neuvježbanih, neorganiziranih, nenaoružanih i tako dalje branitelja, sa više desetaka tisuća neprijateljskih vojnika koji neprekidno kad trpe gubitke obnavljaju se iz Srbije, plus oni iz hrvatskog okruženja, a da ne govorimo o odnosu tenkovskih, oklopnjačkih, topničkih i ostalih snaga, jer da je Hrvatska praktično bila nula, a s druge strane su bile goleme količine. Tako da je Vukovar predstavljao, dakle, svojevrsni fenomen. Obrana Vukovara je predstavlja zaista vojni fenomen sa nevjerovatnim učincima, evo koje ovdje valja ponoviti. Dakle, kad zbrojimo sve srbijanske gubitke u 10 godina ratovanja diljem Hrvatske, diljem Bosne i Hercegovine, Kosova i onih par dana u Sloveniji, gubitke koje su imali, dakle, vojnika, tehnike i svega ostalog na Vukovaru je višestruko veći nego svi ukupni ostali desetogodišnji gubici. To, obzirom na odnos snaga, dakle, pokazuje... Koliko, dakle, su gubici taj, bili? Oni se ne znaju točno, ali uzet ćemo procjene zapovjednika obrane Vukovara da se broj ubijenih neprijateljskih vojnika mjeri između 10 i 15 tisuća, a broj ranjenih se kreće između 25 i 35 tisuća. Onda možemo navesti, dakle, 300 tenkova, oklopnih transportera, još nekoliko stotina drugih oklopnih vozila, oko 30 zrakoplova i tako dalje i tako dalje. Ali da se vratimo, dakle, nismo dodirnuli to. Dakle, tu postoje dvije činjenice. Jedan je taj fenomen Vukovara, herojstvo, dakle, hrvatskih branitelja u Vukovaru. I s druge strane, tada Hrvatska se našla u najgorom položaju, ta završna 3 mjeseca obrane Vukovara, s time da se uopće još nije otvorilo pitanje u javnom, govorom, političkom, dakle, što se to događalo prije tih završnih mjeseci, dakle, od kraja kolovoza, kraja studenoga, da je u tom razdoblju prije prvi zapovjednik obrane Vukovara, Tomislav Merčep, dakle, napravio određeni posao u Vukovaru, da bi taj vojni fenomen mogao doći do izražaja. Danas je Tomislav Merčep osuđen kao ratni zločinac u Hrvatskoj državi, a on je zapravo heroj hrvatske obrane i u Vukovaru, i u zapadnoj Slavoniji, i na Ličkom ratištu. A s druge strane, imate likove koji su bili ratni zločinci 1991. u Vukovaru, a završili su u Hrvatskom saboru i sa hrvatskim novcem su se debelo potkožili i danas su ugledni zaštićeni građani. No, da se opet vratimo po treći puta na to pitanje. Pomoć u Vukovaru nije dolazila. Bilo je cijeli niz i specijalno ratovskih, ali i ovih nestrukturiranih problema, obzirom da Hrvatska, dok traje obrana Vukovara, nema uvježbanu vojsku, iako se zapravo tek u 10. i 11. mjesecu počela nakon rata za vojarne provoditi mobilizacija. Dvije su vrste odgovornosti zašto nije stizala pomoć Vukovaru i zašto nije došlo do uspješnih proboja prema Vukovaru. Bila su najmanje 3, ja sam sa puno izravnih aktera razgovarao, vidio sam puno dokumenata, bio sam ekspertni svjedok i na suđenjima u Vukovaru i na suđenjima u Haškom sudu, dakle, govorim to sa puno argumenata, naravno da ih ne mogu sve ovdje nabrajati, ali, dakle, tada, dakle, Vukovaru nije stizala pomoć, to je jedna činjenica. Druga stvar je zapravo koje informacije je imao i Franjo Tuđman i koje su to bile procjene, kakvi bi trebali biti gubici da se probije do Vukovara. Ima svjedočanstava usmenih još iz tih ranih, dakle, iz 1992. godine,
da su Franji Tuđmanu prema nekom valjda JNA standardu dio JNA-ovaca koji je prešao na hrvatsku stranu rekao da bi trebalo poginuti 5000 ljudi da se probije do Vukovara da mu se dostavi pomoć. Dakle, postoji jedna dimenzija neorganiziranosti i neustrojenosti hrvatske države sa nizom, ajmo reći to tako, objektivnih grešaka, krivih procjena, krivih informacija, jer je hrvatska država, to je danas jasno na vrhu preko ova tri Josipa, da ne govorimo dalje, bila duboko, duboko infiltrirana, dakle oni su kontrolirali i Tuđmana i sve informacije, uključujući i njegove odluke na koje su bitno utjecali i slično, dakle ta jedna objektivna dimenzija, dakle da tada zapravo je hrvatska država na početku ustrojavanja i onda nužno imate sve te greške, a pogotovo kad imate neprijatelje ugrađene u srce države, to je jedno, a drugo je tako da je bilo cijeli niz, možemo reći, pogrešnih odluka koje su se poslije pokazale pogrešnima, a koje se ne bi događale da je država bila ustrojena, da je vojska bila pripremljena i tako dalje. Druga dimenzija je specijalno ratovska od srbijanskih agresorskih struktura koje su imale i još uvijek imaju uporišta u hrvatskoj državi, gdje je se naravno pokušalo i dosta uspješno se plasirala ta teza o izdaji i prodaji Vukovara. Rekao bi da se ona, kad se radi o Franji Tuđmanu, gledajući njegov psihološki profil i cijelo ovo događanje od 90. godina, dakle, sigurno da se nekakva njegova pogrešna odluka, ako je bilo, jel, u tom slučaju izravno glede ovaj pomoći Vukovaru, nije događala na ovaj, dakle, namjerni izdajnički način, a sigurno da je bilo ovaj, unutar hrvatskih sigurnosnih struktura, a i cijeloj, dakle, izvršne vlasti i tako dalje, puno onih koji su, to se najbolje vidjelo 94. kad je unutar tih struktura dakle, došlo do otvorenog pokušaja državnog udara na Franju Tuđmana, ali sve te klice možemo tražiti i korijenje i ranije, dakle, od 90. i prije 90. u toj strukturi koja je preuzela moć i u HDZ-u, dakle u novim okolnostima, ali opet to je nekakva dugačka priča. Prema tome, dakle, ova teza da je Franjo Tuđman prodao Vukovar, koje želimo svesti na da i ne, dakle, moj odgovor je ne.